Zašto smatra da su HDZ i HNS izdali hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, funkcionirali HNS kao društvo jednog lica, koji su učinci odluka ovog tijela, zašto Čović nema oporbu, je li slučaj Željka Komšića zloupotrebljen kako bi se osigurala vlast HDZ-u? Za Dan uživo govori Pero Previšić, član HNS-a i predsjednik Čapljinske neovisne stranke. Gospodine Previšiću, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i dobar dan svim gledateljima jedne televizije iz Sunčane Hercegovine. Ima li Čović oporbu na hrvatskoj političkoj sceni u Bosni i Hercegovini i jeste li vi među njima? Evo, moram vam to reći da u hrvatskom narodu, u hrvatskom korpusu postoji oporba. Evo, ja sam jedan primjer da ta oporba postoji. Ali moram biti iskren i reći da zaista tu oporbu koja djeluje kroz Hrvatski narodni sabor, da je gospodin Čović na neki način privolio, smirio, mogu čak reći i neke je potkupio, da jednostavno mi u Hrvatskom narodnom saboru po pitanju bilo kojih točaka koje su bitne za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, kada dođe do glasovanja, maltene svi su predsjednici i predstavnici Hrvatskog narodnog sabora na jednoj strani, vrlo malo je onih koji se suprotstave takvim odlukama. Kažete, potkupio je dio oporbenjaka, to su ozbiljne optužbe, imate li neke dokaze za to? Je li vas pokušavao potkupiti? Mene osobno gospodin Čović nije pokušao potkupiti. Kad sam rekao potkupiti, onda sam mislio na način da jednostavno kad dođu izbori ili kad treba slagati neke liste, onda je svima jasno da sve te političke stranke u hrvatskom narodu da idu u zajedničke neke liste, a trebam naglasiti ovdje da većina tih stranaka osvoje 50-60 glasova u svojim mjestima. Tako da na taj način kroz to hrvatsko zajedništvo koje se nama već 20 i više godina priča, koje se uopće ne sprovodi na dijelu, mislim da je to način na koji jednostavno Dragan Čović i vodstvo hrvatskog naroda koje je okupljeno oko Hrvatskog narodnog sabora sve to vrijeme manipulira i pokušava nas koji to jednostavno vidimo svojim očima da nas pokuša na neki način da smo slijepi. Upravo na 11. zasjedanju Hrvatskog narodnog sabora koje je održato u ožujku ove godine, ja sam izašao i rekao hrvatskom vodstvu Hrvatskog narodnog sabora sve ono što boli moj hrvatski narod. Vi ste zapravo jedan od rijetkih ljudi, ako ne jedini, koji je zapravo govorio drugačije nego što se može čuti. Šta se zapravo vi u tom govoru, naša publika može to i proguglati, ima dosta članaka o vašem tom istupu na HNS-u i moramo naglasiti da to je zapravo bilo u dijelu sjednice koji se nije snimao, odnosno kojem nisu imali pristup mediji. Je li vam to simptomatično? Tako je. Vi ste rekli da jedan dio zasjedanja, 11. zasjedanja Hrvatskog narodnog sabora bio otvoren za medije. Ovaj drugi gdje su se obraćali predsjednici stranaka je bio zatvoren za medije. Naravno, znajući i pretpostavljajući da će to tako biti, zamolio sam jednog svog kolegu da moj govor snimi i naravno da sam taj govor i objavio. Najprije želim reći da u hrvatskom narodu, odnosno u političkim predstavnicima hrvatskog naroda, to mislim na predsjednike političkih stranaka, mogu i slobodno reći i pojedine da su ne stranke nego partije, nema slobodnih ljudi. Ja sebe smatram da sam slobodan čovjek i da mogu bilo kada i na bilo kojem mjestu reći sve ono što boli moj hrvatski narod i mislim da smo svi svjedoci svega onoga što se dešava u zadnjih 20 godina. Mislim da sam kritički se osvrnuo ne samo na gospodina Čovića kao najodgovorniju osobu koja je na čelu Hrvatskog narodnog sabora u zadnjih 12 godina, nego na vodstvo Hrvatskog narodnog sabora gdje su nam rezultati katastrofalni. Ako vi u svojoj vladavini 18 godina na čelu najjače političke stranke stalno pričate hrvatskom narodu da treba rješavati hrvatsko pitanje, a niste ga u stanju riješiti za 18 godina, pa šta više radite tu? To je pitanje koje sam želio postaviti u vodstvu Hrvatskog narodnog sabora.
Što se tiče mog izlaganja po pitanju diskriminacije ljudi, naših ljudi, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, prvenstveno tu mislim na hrvatske branitelje koji su nakon toliko prolivenih suza, krvi, znoja, gubljanje svojih najbližih nakon Domovinskog rata su se vratili na biroje za zapošljavanje, a oni koji su bili u mišinim rupama zauzeli su sve pozicije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i dan danas se na njima nalaze. Ja sam javno htio reći to opet 500 organizacija. Je li HNS zapravo organizacija u kojoj vlada jednoumlje, u kojem zapravo samo jedna stranka ima, možemo reći, taj mainstream stav koji se onda prenosi dalje? Ja sam to i na HNS-u rekao i to kaže na sjednicama predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, gdje sam javno rekao da u Hrvatskom narodnom saboru nema pluralizma. Vi možete iznijeti svoje mišljenje, vama niko to ne brani, no međutim, zna se kako to na kraju završava. Meni ovdje najviše boli činjenica da... Dobro, završite. Ja sam rekao da je HNS, ispričavam se, ja sam rekao na Hrvatskom narodnom saboru da je vodstvo Hrvatskog naroda, odnosno HDZ Bosne i Hercegovine, na čelu sa Draganom Čoviću privatizirao Hrvatski narodni sabor. I to sada odgovorno tvrdim. Kako ga je privatizirao? Pa evo, na najjednostavniji način, znači, Dragan Čović je bio jedini kandidat za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora. Niti jedna oporbena stranka nije predložila ni predsjednika glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, osim mene, gdje sam predložio jednog čovjeka iz Srebrenika, mislim da je top 5 gospodarstvenika u Bosni i Hercegovini. Nitko drugi predstavnika to nije uradio. Dragan Čović je već od 2011. godine na čelu kao predsjednik Hrvatskog narodnog sabora i mislim da na tom zasjedanju i na sjednicama koje mi imamo, gospodin Čović je na prvoj sjednici konstituirajućoj predložio onih drugu polovinu članova predsjedništva, jer po statutu Hrvatskog narodnog sabora polovinu članova predsjedništva čine predsjednici stranaka, a drugu polovinu predlaže predsjednik Hrvatskog narodnog sabora. Ja zasigurno ne bi bio u predsjedništvu Hrvatskog narodnog sabora da to nije naložio statut i da ja kao predsjednik jedne stranke po statutu mi to ne pripada. Samo da malo pojasnimo gledateljima koji možda ne razumiju toliko i ne prate. Dakle, HNS je zapravo sastavljen od svih hrvatskih, jel tako, političkih stranaka u Bosni i Hercegovini koje imaju na bilo kojoj razini ili vijećnika u nekom gradskom vijeću, općinskom vijeću ili u kantonima i tako dalje. I vi ste, koliko sam shvatio, član predsjedništva, jel tako, Hrvatskog narodnog sabora. Kako se zapravo odluke donose, ko vodi glavnu riječ, kako se kandidiraju teme i koji su zapravo učinci onoga što mi kao javnost vidimo na kraju kada se kaže zaključci HNS-a su takvi, no imali na kraju neke evaluacije da neko kaže jesu li ti zaključci provedeni? Evo, samo ću se vratiti na početak prilikom osnivanja Hrvatskog narodnog sabora. To je tijelo koje je bilo potrebno u tom vremenu hrvatskom narodu. I mislim da nitko od nas nije bio niti je danas protiv formiranja takvog tijela, takve institucije. No međutim, on nije napravio željeni rezultat. Ja sam rekao na Hrvatskom narodnom saboru da je HNS imao dobre projektante, a loše izvođače. Znači, vi ste rekli da svi oni općinski gradski vijećnici, svi oni koji su na bilo kojim funkcijama u federaciji, u državi, oni su članovi Hrvatskog narodnog sabora. Na Hrvatskom narodnom saboru se bira predsjedništvo, ono broji onoliko članova koliko ima političkih stranaka, plus 50% koji predlaže predsjednik, izabrani predsjednik Hrvatskog narodnog sabora. Znači, vi nikada ne možete vašu ideju, ako je ona dobra, ne možete je sprovesti zato što gospodin Čović i one koje on predložio će uvijek biti protiv onoga što vi predlažete. Bez obzira je li dobro ili nije dobro. Ima tamo dosta stranaka koje se nazivaju oporbenima naspram HDZ-u. Međutim, vi kažete da kada se donose odluke i kada se vode rasprave, da baš i ne djeluju tako.
Pa evo, malo prije sam vam rekao i sad ću vam ponoviti ponovo. Imao sam već šest sjednica predsjedništva smo imali u ovome sazivu. Imao sam dobrih ideja, dobrih stvari. Nažalost, moram reći, nažalost, oporbene stranke su podržavali gospodina Čovića i ono što je on predložio, nisu podržali dobru stvar koju sam ja predložio. Moram samo reći, na zadnjoj sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, jedan od mojih kolega doslovno kaže: gospodine predsjedniče, ja se čudim otkud vam snaga više da se borite, da radite ovako. Možete misliti kad predsjednik oporbene stranke to kaže predsjedniku HDZ-a Bosne i Hercegovine. Kažete, nisu uspjeli za 18 godina riješiti jedno ključno hrvatsko pitanje i također kažete da ključno pitanje je zapravo odlazak građana, odlazak Hrvata, evo, u najvećem broju iz Bosne i Hercegovine. Zašto odlaze, gospodine Previšiću? Ja sam to često pričao ovih dana i ovih mjeseci. Nama Hrvatima zaista je potrebno, odnosno ne Hrvatima, nego zaista Bosni i Hercegovini je potrebno riješiti izborni proces, izborni zakon. I mislim da ovo je prvi put da nametnuti zakon na dan izbora, odnosno kada je gospodin Schmidt nametnuo u izbornom procesu, mislim da nije bio na štetu hrvatskog naroda. Ovo sada sve što se događa poslije izbora za zamjenika, odnosno potpredsjednika federacije, mislim da ćemo mi tu imati problema u vremenu koji dolazi. Mislim da je najveći problem hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini odlazak hrvatskog naroda. To je hrvatski problem broj jedan. Izborni zakon, svi se mi slažemo da ga treba uraditi, ali ako ga niste uradili zadnjih 20 godina, nećete ga ni uraditi ni ovih mjesec dana. Gospodin Čović često zna reći dva tjedna naredna su ključna. Mi slušamo 18 godina da su nama Hrvatima dva tjedna ključna. Zamislite dijete koje se rodilo prije 18 godina, danas je punoljetno i treba glasovati. I zamislite u kojoj zemlji mi živimo kada jednostavno prodajete hrvatskom narodu maglu 18 godina da će se riješiti hrvatsko pitanje, a mi smo ostali bez 500.000 Hrvata od Domovinskog rata, do početka Domovinskog rata do danas. Mladi ljudi odlaze nam, školovani ljudi, odlaze ljudi koji su želili ostati ovdje, djeca poginulih branitelja, i jednostavno mi smo došli na najnižu razinu. Mogu slobodno reći, mi smo izgubljen narod u Bosni i Hercegovini, jer bez egzistencije, bez radnog mjesta, mi ne možemo planirati svoju budućnost. Ako niste član partije, vi ne možete dobiti radno mjesto, ne možete odraditi pripravnički, ma ne možete ništa ako vi niste član tog sistema. I zato sam bio toliko glasan i zato sam rekao da za vrijeme 5 stoljeća vladavine Osmanlija u našoj u Bosni i Hercegovini i našem okruženju, za vladavine 45 godina komunizma, nije se iselilo toliko Hrvata kao što je to urađeno u zadnjih 20 godina od kad je ovo vodstvo hrvatskog naroda na čelu. Ja se ne bojim to javno reći, jer se borim za svoj hrvatski narod, ali na jedan drugi način, bez ikakvog osobnog interesa. Na tom govoru koji ste imali na HNS-u dotakli ste se i Željka Komšića. Rekli ste da se cijeli fokus hrvatske politike zapravo sveo upravo na to pitanje, a da to nije ključni problem u Bosni i Hercegovini za Hrvate. Pitali ste što je sa svim ostalim pozicijama koje obnašaju HDZ-ovci i hrvatski kadar. Mislim da je svakome u Bosni i Hercegovini jasno, a posebno nama koji se bavimo politikom, da sve pozicije, bitne pozicije i sve poluge vlasti u Bosni i Hercegovini, u federaciji, u županijama i tamo gdje mi imamo većinu u županijama, drži hrvatski narod, odnosno drži predstavnici hrvatskog naroda u ovih 20, odnosno i 25 i više godina, to je HDZ koji je stalno bio, znači, na vlasti, ako izuzmemo ono 2010. a 2014. na nivou federacije. Znači, sve poluge vlasti su u našim rukama. Ne možemo reći da nešto nismo mogli uraditi. Mogli smo. Ja ću sada malo se samo usporediti. Ne htjeti i ne znati, rezultat je isti. Mi imamo danas rezultat, danas nema. I evo,
ovih dana se priča kako će se sad početi razgovarati o izbornom zakonu. Koliko se ja sjećam, prilikom formiranja vlasti na nivou države Bosne i Hercegovine, gospodin Čović je rekao da će se u narednih pola godine riješiti izborni proces. Evo, mi smo došli skoro do kraja godine i tek se sada ponovo nešto priča. Ja čisto sumnjam da će ono dijete koje sam malo prije rekao da će završiti fakultet i otići iz Bosne i Hercegovine i da će možda tek onda ozbiljno neko shvatiti da mi trebamo to riješiti. A šta mislite, zašto je Čović ne želi to rješavati? Jer mu odgovara iz nekog razloga ili mu ne daju? Šta je po sredi, šta mislite vi? Ja ću biti krajnje iskren, ja mislim da gospodinu Čoviću i HDZ-u i vodstvu hrvatskog naroda, odnosno HDZ-u Bosne i Hercegovine, uvijek je odgovarala ova situacija oko Željka Komšića. Znači, na taj način je mobiliziran hrvatski narod i naravno, ako vi niste glasali za hrvatskog predstavnika, odnosno evo, konkretno u ovom slučaju za ove izbore člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, bila je gospođa Borjana Krišto. I naravno da je jednostavno sve se mobiliziralo da se što više dadne glasova gospođe Borjani Krišto. Ja sam to rekao na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora kada je sjedila gospođa Krišto. Rekao sam: gospođo Krišto, vi niste bili moj kandidat za član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, ali vi ste za mene bili jedini kandidat za kojega bi trebao ja kao Hrvat glasati. I ja sam to javno rekao i nemam problem sa tim da kažem. Međutim, rekao sam i gospodinu Čoviću da sam bio među 4 glasa protiv njegovog izbora za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora, ali da poštivam instituciju Hrvatskog narodnog sabora i da dok sam god u njemu da ću poštivati i njega kao legalnog i legitimnog izabranog predsjednika Hrvatskog narodnog sabora. Ali se neću složiti da mi kao hrvatski narod idemo pravim putem, jer mi smo stvarno dotakli dno. I mislim da ako zaista se nešto ne dogodi ono preko noći, da mi za 10 godina ćemo postati nacionalna manjina u Bosni i Hercegovini. A boji li se HDZ pluralizma? I zapravo u ovoj konstelaciji odnosa može li bilo koja druga stranka koja nije na tom fonu, mainstream HDZ-ovom, zapravo uspjeti i doprijeti do birača? Pa evo, ja ću opet biti iskren pa ću vam reći. U dobrim odnosima sa svim predsjednicima hrvatskih stranaka. Znači, nema ja sa tim problem da im kažem ovako kao što i danas govorim. Logički, ovoliko glasova nije moguće bilo dobiti na nekim mjestima i danas vidim da imaju problema međusobno. Ja nisam sretan da hrvatski narod ima tih trzavica. Rekao sam na zadnjoj sjednici Hrvatskog narodnog sabora, pitao sam gospodina Čovića da li je moguće postići hrvatsko jedinstvo i zajedništvo u Herceg-Bosanskoj županiji i Hercegovačko-Neretanskoj. Naravno, gospodin Čović mi je govorio da je to moguće, međutim, na dijelima se uopće to ne sprovodi. Znači, jednostavno, u kantonu 10 se formira vlast bez HDZ-a. Jel vam to nešto govori? Gledajte, ja ću vam sad reći, oni su najavili da imaju skupštinsku većinu, međutim, oni još nisu formirali, čekaju Hercegovačko-Neretvansku županiju. To je moje mišljenje. Iz razloga jer ona još gore nije formirana. Oni su se samo dogovorili, mislim da je ovaj pomak i HDZ 1990. da su dogovorili da će imati, da traže još partnere sa kim će formirati vladu, ali ona još nije formirana. Čeka se Hercegovačko-Neretvanska županija. Mnogi to tumače uz ove izlaske iz HDZ-a, pa i tu činjenicu da se prvi put formira vlada u kantonu 10 bez HDZ-a, kao znak da se nešto dešava, da se ljulja u HDZ-u. Ne bih ja to tako rekao. Ja bih ovdje to svrstao na dvije strane. Znači, jedni koji napuštaju HDZ, odnosno najprije bih rekao da ne bi volio uopće komentirati to iz razloga što je to osobna stvar i što je to stvar obitelji, odnosno partije HDZ-a Bosne i Hercegovine. Međutim, to bi svrstao na dvije strane. Jedni su oni koji zaista vide da put kojim ide HDZ Bosne i Hercegovine da nije dobar put. Ja zaista smatram da u HDZ Bosne i Hercegovine zaista ima puno časnih, poštenih, kvalitetnih ljudi. Imam dosta prijatelja koji mogu potvrditi da su to. No, međutim, jedan dio njih je uvidio da taj put nije dobar, da ima stalno kritike od svojih glasača, od svojih birača, od ljudi u kojima žive. A jedan drugi dio, ovaj drugi dio je
Ja bih opet volio da oni, da su oni napustili HDZ zbog kriminala, korupcije, klijentelizma, nepotizma, mentalnog komunizma i revanšizma, a ne zbog kadroviranja. Meni znači sliči ovo da jedan dio članstva HDZ-a napušta upravo zbog što ne mogu biti kadrovirani na neka mjesta gdje su očekivali da će biti. Vlada Federacije donijela je uredbu ovih dana o jedinstvenim policijskim uniformama da budu dakle jednoobrazne u Federaciji, no danas vijest kako su pojedini kantoni s hrvatskom većinom zapravo nagovijestili da neće poštovati tu odluku. Kako vi to komentirate? Mislim da su županije sastavni dio Federacije Bosne i Hercegovine i ono što Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno vlade tih županija, da su mogle do sada donositi samostalno svoje odluke. To što se desilo na vladi Federacije, odnosno što se desilo u Federalnoj upravi policije, da li će to biti ili neće, trebamo sačekati i vidjeti. Ja smatram da ono što danas imamo u ovim županijama, gdje su Hrvati većina ili gdje čine okosnicu vlasti u tim županijama, da bi trebali županije o tome donositi odluku. Mislim da one imaju po Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine te ovlasti. Sad, evo, mislim, to danas nisam čuo, tako da ne bih dalje mogao komentirati. Često se govori o partnerstvu Dodika i Čovića, pa i u javnosti se nekako, pogotovo među Hrvatima, vodi rasprava je li to dobro ili nije. Kako vi tumačite taj odnos? Je li on koristan za Hrvate? Naravno da nije koristan za Hrvate. Posebno, evo, mene kao branitelja, kao hrvatskog branitelja koji je bio samo početka do kraja rata branio svoju zemlju, svoj narod, zamjeram puno gospodinu Čoviću upravo taj prisan odnos sa gospodinom Dodikom. Sam njegov odlazak na proslavu dana, neustavnog dana Republike Srpske 9. siječnja i one rečenice koje se ja kao Hrvat danas stidim i dan danas se stidim da čuvaju Republiku Srpsku i da budu ponosni na njoj. Ne želim vrijeđati srpski narod, ali tu Republiku Srpsku koja je protjerala preko 200.000 mog naroda, koja je pobila, koja je razorila mnoga mjesta, pitam gospodina Čovića kada je bio i obišao uzorito biskupa Franju Komaricu, čovjeka koji se bori za i ono malo Hrvata katolika koji su ostali u Republici Srpskoj. Kada je otišao u selo Više oko Prijedora, kada je otišao na mnoga stratišta, naša Posavina je prazna, Odžak, Orašje. To je strašno. Nas u Republici Srpskoj je toliko malo ostalo. A taj prisan odnos gospodina Čovića sa gospodinom Dodikom, upravo zbog ovih statističkih i svakakvih podataka kojima sada govorim, upravo ne bi trebao biti takav. Pa mi smo zaboravili ko je počeo rat u Bosni i Hercegovini. Dobro, nećemo sad o ratu. Mi smo zaboravili ko je bio agresor, a ko je bio žrtva. Evo, samo za kraj me zanima vaš odgovor. Je li danas, s obzirom na sve ovo o čemu govorimo, zapravo danas Čović neprikosnoveni vođa Hrvata u Bosni i Hercegovini i da je možda najčvršći na toj poziciji u odnosu na sve ostale u BiH? Ja sam to puno puta do sada rekao, ja se gospodina Čovića ne bojim kao čovjeka, ne bojim ga se ni kao čovjeka koji se želi baviti politikom, ali ga se bojim pod navodnicima kao čovjeka koji želi vladati dok je živ. Ja mislim, dok je ovakva situacija i ovakav izborni zakon, ja mislim da je teško na bilo koji način očekivati da će se Dragan Čović skloniti sa političke scene, ne mislim fizički, nego mislim demokratski. Ja bih ovim putem poručio visokom predstavniku da samo uradi, da nešto uradi jednu stvar za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a to je da donese, da nametne odluku izbornog procesa da se na ovim i sljedećim izborima glasuje putem skenera i otiska prsta. E onda ćete vidjeti da u hrvatskom narodu ima opozicije, onda ćete vidjeti da Čović, gospodin Dragan Čović, nije neprikosnoveni vladar hrvatskog naroda, a odgovorno tvrdim da je sve ovo vrijeme Dragan Čović ukrao hrvatski narod i da sa njim manipulira. Gospodine Prebišiću, hvala vam što ste gostovali u Danu uživo. Hvala vam na pozivu.
Naš gost bio Pero Previšić, član predsjedništva HNS-a i predsjednik Čapljinske neovisne stranke.